Istra sutra prelazi na novi DVB-T2 sustav koji omogućava gledanje svih zemaljskih TV programa u HD rezoluciji. Prelazak je na području Hrvatske započeo 27. listopada, trajaće do 12. studenog, a odvija se po digitalnim regijama. Promjena sustava odnosi se samo na one građane koji gledaju digitalnu zemaljsku televiziju, a tim je povodom prvi čovjek naše TV kuće, Denis Mikulić, pojasnio što je sve potrebno za prijem novog TV signala. Da, kao što je većina medija izvještavalo i kao što naši gledatelji vjerojatno već znaju, od večeras, od ponoći pa do sutra ujutro, dakle do utorka ujutro u 6 sati, na Učki će djelatnici odašiljača i veza obavljati radove na način da će dosadašnji način emitiranja biti ugašen i od sutra ujutro u 6 sati svi programi koji se emitiraju sa Učke biti će emitirani u HD kvaliteti. Što to znači, odnosno što je činiti vama gledatelji? Dakle, oni koji su nabavili nove televizore ili prijemnike za prijem u HD kvaliteti, morati će, neovisno od toga što to već imaju, sutra, ujutro, u utorak, nakon 6 sati, ponovo uključiti da uređaj sam pronađe sve televizijske programe koji emitiraju sa Učke. Ukoliko to ne učinite ili ako ne zamolite nekoga da vam to učini, vi nećete vidjeti sve programe koji emitiraju sa Učke, jer će dio programa koji su i do sada emitirali u HD-u, ali na određenoj frekvenciji, od sutra ujutro emitirati na nekim drugim frekvencijama. To je razlog zašto, osim što ste nabavili uređaje i TV prijemnike, morate sutra ujutro obaviti i skeniranje tog programa kako bi mogli vidjeti sve programe koje emitiraju sa Učke. Ono što još želim upozoriti i ukazati onima koji eventualno još nisu nabavili uređaje ili nove TV prijemnike, a često nas zovu gledatelji. Dakle, receiveri se mogu danas nabaviti po cijeni od nekakvih 150 kuna pa na više, međutim neki vam u toj cijeni uz uređaj isporučuju i kabel s kojim ćete spojiti receiver sa TV prijemnikom, a neki nažalost ne. Pa evo moja sugestija, ako još odete i morate ići nabaviti receiver, pogledajte da li je u cijeni i u paketu i kabel. Ukoliko nije, morat ćete ga ponovno nabaviti i kupiti, jer u protivnom nećete moći spojiti receiver sa vašim TV prijemnikom. Ako sve to budete učinili, od sutra ujutro u 6 sati na vašim će se TV ekranima pojaviti svi programi sa Učke, ali naravno u većoj kvaliteti, rezoluciji kvaliteti, dakle slike boljoj nego do sada. Još jedna stvar koja bi trebala biti u buduće prisutna u Istri, što je nekima stvaralo problem, prelazak na HD emitiranje trebao bi omogućiti i bolje i kvalitetnije rasprostiranje TV signala u Istri. Dakle, zaočekivati je da neki koji možda do danas nisu primali sve programe sa Učke, trebali bi od sutra ujutro primati sve programe. Naravno, na zapadnoj obali Istre u nekim dijelovima i dalje će se pojavljivati smetnje koje uzrokuju nelegalni talijanski programi koji emitiraju na istim frekvencijama. Ali to je neka druga tema koju smo slušali 40 godina ranije, pa ćemo je vjerojatno morati slušati još neko vrijeme. Nadamo se da takvih lokacija ima malo i da će većina naših gledatelja u Istri i u Rijeci moći bez problema pratiti i naš program i program svih drugih televizija koje emitiraju sa Učke. Dakle, nadam se da ste upamtili što vam je činiti, želimo vam dobar prijem i budite što više uz program TV Nove.